Wow, kako smo lijepi, da se i ti možda ne udaješ. Mama! Pa nisam znala da ćeš doći. Pa dvostruko vjenčanje, pa i to u najluđem selu u Hrvatskoj. Ko bi to propustio? Pa nitko. Ali trebala si mi reći da dolaziš, ja bi išla po tebe, znaš? Ma ne, htjela sam te iznenaditi. Osim toga imat ćeš me prilike ispratiti kad budemo odlaziti. Ne ideš ti nikud. Zašto ne? Zato jer nisi ni trebala ići dom. Bila sam glupa što sam te pustila. Ali sasvim je dobro u domu. Baš me briga. Ostaješ ovdje u Dragoši s nama, zauvijek. Ma daj, ne gnjavi. Mama, ozbiljno ti kažem, ako odeš, ja si to više nikada neću oprostiti. Lena me polela. Lijepe moje cure, najljepše na svijetu, kako ste divne. A kao da vas nisam vidjela 100 godina.